Oktobar je mjesec knjige, vrijeme kada se promoviše njena važnost, uloga knjige u obrazovanju i izgradnji identiteta pojedinaca te njenog značaja u svakodnevnom životu. Čovjek, radost fino, kamena sjaja i boje srebra. Tim povodom su učenici prve osnovne škole priredili prigodan program poezije pod maskama. Izvedbom na trgu Alije Izetbegović u Srebreniku učenici su akcenat stavili na bitnost i važnost knjige. Više o samom povodu izvedbe reći će nam nastavnica bosanskog jezika i književnosti Kime Tabuševac. Ovako, povod je mjesec knjige koji je pri kraju i mi smo se odlučili da danas izađemo na ulicu čisto pod maskama, čisto zbog malo razvijanja svijesti, buđenja svijesti kod ljudi, da pogledaju, da oslušnu i možda će ova knjiga u ruci djeteta biti znak da treba ponekad i nešto pročitati. Manifestacija je... Čitav mjesec mi imamo različite aktivnosti jer samo podizanje svijesti te čitalačke je jako bitno zato što smo svjesni, pogotovo mi koji radimo s djecom u školi, da se jako malo čita, da je elektronski medij preuzeo onu ljepotu čitanja knjige, da se ne zadržavamo, brzo se te informacije prelazimo preko njih, jednostavno ne unosimo se, ne razmišljamo. I nama nastavnicima je poprilično teško kada trebate uraditi analizu nekog dijela, dijete ga površno pročita, ne ulazi u srž, ne razumije i puno je, znači mogli bi se nabrajati još puno razloga zašto baš sve smo danas odlučili da eto doprinesemo nekakvom podizanju svijesti. Po vašem iskustvu, koliko su zapravo učenici zainteresovani za čitanje knjige? Uglavnom djeca su slabo zainteresovana, a puno se primjećuje i utjecaj od roditelja, od kuće. Onoliko koliko se u kući njeguje ta čitalačka svijest, dijete toliko dolazi spremno u školu i preuzima ili produžava čitanje na način učenja, spoznaja ili zalaženja u svijet mašte, u svijet knjige uopšte. Jer svjesni smo mi da naša djeca sad jako malo sanjaju, jako malo imaju maštovitih ideja, a mislim da je to uzrok baš u nečitanju, zbog nečitanja. Naša djeca ili ova grupa učenika, ovih 30-ak učenika, imamo ih od drugog do devetog razreda, oni su ta potencijalna grupa koja, ajde kažemo, bolje čita, odnosno više čita, više uzima, interesuje se i puno im znači to makar malo izlaženje na scenu, pojavljivanje. Vidjeli ste da su se malo izbunili i da gube kontinuitet, u stvari i strah je, a mi smo pokušali, kolegica i ja, da taj strah otjeramo ovim maskama. Zato je to pod maskama, a ujedno slučajan prolaznik će makar zastati da vidi šta se to dešava, jer će mu maska kao prvi efekat skrenuti pažnju. Eto, to nam je bila ideja i nadamo se da će eto dati rezultata ili makar smo zadržali pažnju eto nekolicine šetača. Knjiga otvara vrata novog svijeta i dopušta pogled u nepoznato. Važno je i reći da je druženje sa knjigom zlata vrijedan put svakog pojedinca, jer dijete koje čita vremenom postaje čovjek koji misli. A da li i koliko čitaju te šta su zadnje pročitali, saznali smo u razgovoru sa učenicima prve osnovne škole Srebrenik. Čitaš knjige? Čitam knjige, mnogo. Šta si zadnje pročitao? Nordijska mitologija, Neil Gaiman.
A je se sjeća svoje prve knjige? Mislim da je to bio Pinokio. Znaš da je mjesec oktobar mjesec knjige? Da, sasvim sam svjestan toga. Čitaš li knjige? Da. Šta si zadnje pročitala? Zadnje sam pročitala Orlovi rano leti. A je se sjeća svoje prve knjige? Da, mislim da je to bio Vlak u snijegu. Kako ti se svidjela ta knjiga? Jako je lijepa i bila poučna. A kada bi mogla izdvojiti neku onako najbolju knjigu po tebi, koja bi to bila? Pa, možda Orlovi rano leti. Ta ti se najviše dopala? Da. Jel znaš da je oktobar mjesec knjige? Znam. Hvala. Što ste nam vi danas tako obukli? Ja sam se obukao da pristavimo pažnju, da skrenemo i mi smo kao lutke i mi čitamo da im skrenemo pažnju. Ti si kralj? Da, mali princ. A ti si princeza? Da. Jel čitate knjige? Da. Ne. Da, ja čitam. Koje ste prve? Sjećate li se prve knjige? Ja meni prva knjiga bila Vezana torbica. Ja sam prvu knjigu pročitao Tri prasića. A sjećate se zadnje svoje knjige? Moja zadnja knjiga, to nije bila knjiga, to je bio strip. Zove se ona koji zasjeva u tan. Meni je zadnja knjiga bila Vezani most. Ti si učenica kojeg razreda? 6. B. Koja ti je najdraža knjiga? Moja najdraža knjiga je Ježeva kućica, najviše mi je se svidjela. Je li to i prva knjiga koju si pročitala? Da, jeste. Koliko često čitaš knjige? Pa možda mjesečno 2 knjige. A koja ti je zadnja knjiga koju si pročitala? Zadnja knjiga koju sam pročitala je Avanture Toma Sawyera. Kako ti se svidjela ta knjiga? Baš mi je lijepa i zanimljiva. Koji razred ideš? Idem u 5. razred. Koliko si knjiga do sada pročitala? Jedno 5 do 10. Sjećaš li se svoje prve knjige? Da, Ježeva kućica. Kako ti se dopala? Dopala mi se jako. A koja ti je zadnja knjiga onako koju si pročitala? Priče za mine od Ivane Brlić Manžunarić. Koliko često čitaš knjige? Pa čitam za lektire i kad mi se svidi neka knjiga, pročitam je. Super, hvala. Evo, mi smo čuli da ti pišeš knjige. Šta si do sad napisala? Da, do sad sam napisala jednu knjigu, a već pripremam materijal i za drugu. Kako je naziv te prve knjige? Šareni svijet malih zagonetki priča i pjesmica. Koliko često čitaš knjige? Baš često. A kada bismo mogli očekivati tvoju drugu knjigu? Pa možda za nekih 3 do 4 mjeseci. Šta bi poručila mladima tvoje uzrasti i slično za čitanje knjiga? Da treba što više da čitamo. Dobro, hvala ti. Knjiga jeste naš najbolji prijatelj, ali mi trebamo da budemo najveći prijatelji knjige. Stoga iskoristimo oktobar, mjesec i praznik knjige i književnosti, ali i sve predstojeće mjesece da razmislimo nad svojim odnosom prema pisanoj riječi i vratimo se cijelim svojim bićem našem najboljem prijatelju knjizi. Ne treba mami dosađivati.
trebamo.